Alma je podučavao svakog svojeg sina ponaosob. Počeo je s najstarijim, Helamanom. Govorio je o svom vlastitom preobraćenju. Pokušavao je uništiti Božju crkvu kada ga je anđeo zaustavio. Alma je 3 dana bio paraliziran svojom krivicom. Tada se prisjetio što ga je otac podučavao o Kristu. Molio je Boga za oprost i povratio je svoju snagu. Alma je tada ispričao kako ga je sve Bog podržavao i spašavao tijekom njegova službovanja. Alma je dao Helamanu zapise svetih pisama, uključujući ploče Nefijeve, mjedene ploče i zapise o Jaredovcima. Priča o Jaredovcima bila je priča upozorenja. Oni su uništeni jer su prigrlili tajne zavjere. Sveta nam pisma mogu dati snagu da se promijenimo, a antinefilehice su privela Kristu. Alma je sveta pisma usporedio s Lijahonom. Kada je Lehijeva družina ignorirala Lijahonu, nisu mogli napredovati. No kada su je slijedili, Lijahona ih je odvela u obećanu zemlju. Ako koristimo sveta pisma kao vodič kroz svoje živote, naći ćemo vječni život. Alma je tada govorio o Šiblonu. Hvalio je Šiblona zbog vjernosti tijekom njegove misije među Zoramcima. Alma ga je ohrabrio da se ne moli poput Zoramaca, kako bi ga ljudi čuli i hvalili, već da se moli za oprost i dobrobit drugih.